tell the story of how great a life can be. The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love she brings to me. Where do I start? With her first hello, she gave meaning to this empty world of mine. There'll never be another love, another time. That is what we are. No one in between. How can
U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I s Bogom ne vjeram druga samo za nego je Bog vas izabrao jednoga za vrlo. I to je to veselje. To je ta radost da je Božja volja ovaj mladić tebi kao dar za mene. I ova devojka Boži dar tebi Božu. Zato evo s radošću slavim ovu eucharistijsku uskrsnu žrtvu koja neka bude izvor stalnoga nadahnuća da sve što u životu trebate izvršiti s ljubavi učiniti. Da bi nas vam Gospodin dao što više vjenčani sakramentalnih milosti, otvorite svoje srce, ali i svaki od nas i udarimo sve ono kajanje što Gospodin nam ne veseli u našem životu. Ispovjedam se na Bogu svega učenišnje i vama vraćiš, da se zriješi s prvom malom, niši su riješi s djelom i prostom. Moj je, moj je, moj veliki je. Riječ je Gospodina. Bogu hvala.
Thank you.
naš brat Vatoslav i prati cijeli život to dvoje ljudi. Stalo je da budu sretni i ima sredstva pomoću koji može servisirati vašu ljubav, tako reći s vašim sakramentom. Koga ste proglašali muđem i ženom, da nemojte zaboraviti svoga stvoritelja koji vam je darovao tijelo i dušu i srce i ljubav i slobodu, da ste se izabrali poštitelja i bare, makar najkraće na molitvu, svaku večer dozovite ga u svoj brak. I tada se ne bojte. Jer on je rekao, gdje su samo dva i tri moje ime sabrani, ja ću biti među njima. Drugim riječima, kad se vi zajedno molite, makar jedan učenaš na večer, ali zajedno, da ti čuješ njegov glas dok žele, to bi tebi nebeska muzika. A on tvoj glas, kako moliš, to bi njemu nebeska muzika. I kad to počnete moliti, onda znajte, sad je među nama Isus. A tko je on? Ma izumite ljubav, izvor ljubav. I on će svaki put kad dođe među vas, obnavljati vašu ljubav, servisirati. Možda ste se preko dana malo ranili, jer vi koji se volite, vi ste jako ranili, osjetili na reakcije vaše s kojim živite. I zato vas jako boli, jer makar mali ljudi, ali jako boli, jer volite. Zato treba ozdravljenje i Isus će u toj molitvi pomoći. Radost ti smo vidjeti zdravo, to je korijen, ali ta radost se dobiva samo kad se počne na izvor radosti. Prego radost to je ovo. Zato, punina radosti se dobiva kad se slavi Sveta Misa i donosit ćete na oltar, idite na Svetu Misu, jer je najredovitiju vašoj životnoj crkvi gdje ćete živjeti. Donesite cijeli radni tjedan, sve što ste radili, što ste trpili. Kad se kruh prikazuje, stavite rad svoj i svoje planove gospodarske, da im Bog oslavuje sa vama zajedno. A kad se prikazuje vino, stavite kališ ono što trpi, kališ Bogu, jer i toga ima dosta. Sve to predajte Isusu, prodajte to, a on će vam uzvratiti svjetlošću, velikom radošću, jer to ćete živjeti cijeli dan. Vidite, mladost je tajna, tu je tajna praćna sreća. Kad bi to parovi našeg naroda prakticirali, da se svaki dan Bogu pomoli, makar znaje kako ću Bogu. Kad bi slavili nedelju, nisu redovi, mi ne bi imali ni jedan razdeljeni pažnje. Mi bi imali sretni pažnje. Mi bi imali sretnu djecu, a ne učinu duhovne bogalje, čiji su roditelji rastavljeni. A to je najveća traumna na djecu, koji su najljubljeni i ništa prije najviše trpe radi rasta. A svjedočili su zbog toga što čovjek u duhovnu koheziju, u duhovnu energiju koju Bog daje vraćao paru, ono je božanski stav da svaki par ostane parom, nikad ne pa. Kako je Bog je činjenica da kad se oženi, više mu ne treba crkve kad ima ženu, a njoj ne treba Boga kad ima muža, mislim na to dosta. A nakon kratko povijem ne vide prazninu, ali se ne znaju pravo. Zato vi imamo iskustvo poučeni tolikih koji nisu našli puninu jer su se dali od izvora sretnoga braka. Vi baš od danas budite potpuno Boži i neka Bog bude na prvom mjestu. Ano da će sve drugo biti na pravom mjestu. Kako? To je Isus rekao. Tražite najbolje kraljevstvo Božje, a to je molitva i Sveta Misa i djela ljubavi. A ostalo će vam se dobiti. To znači svi ti dodaci koji trebaju bit će kraljevstvo Božje je to da muža staviš onda i za Boga na pravom mjestu. A on svoju djelju. A vas odvoje Boga na pravom mjestu. I onda će sve biti u redu. I onda će i djeca imati prostora da mogu doći u vaše život. I svi će imati i roditelji, i djedovi, i bake, svi će od vaše ljubavi imati sjaj. Bit će svjetlo u vas. Ali ako ovo budete doživjeti, evo da ne dobro. Ovaj svećan je vaš dan. Raduje ovo vaše ljubavi. Boga još više. I vas je najviše. Bog je sada posvetio i to
šta poslužuje? Tijelo, njegovo samo za to. To je njegovo samo za njegovo. Takvom snagom da vaša tijelesna ljubav je nešto svoje. Da vaš krevet vodi u Bogu. Jer je to Bog predvidio i to darovao da vi imate minu sreće ljudi i dao vam je uživ. To da budete izvod Boga. Zato taj život primajte se ljubavi. Nemojte zaboraviti od djeca. Završio bih sa knjigom iz moje župe, Velika Gorica, kad sam bio na Blagoslovu kuća, ono prošle zime, onda moja učenica nekad se ne godio na pričest, a sad je već majka drugog djeteta, kaže, hvala Bogu da ste Velika Gorica došli, nekako ono to je, moj Marko sad je u školu, on je drugi razred, jedni dan, na meni veli, dok sam dobio malo kudu, koji je par mjeseci, mama, hvala ti što si mi rodio. Ti mi ne znaš kak je meni bilo dok sam bio sam. Ti to ne znaš, ja ti nisam to nikad rekao. Ali mama, ja sam sretan što je bilo. I vidi da si se ti lako s tim izmučila. Jer je prijetio kak tata mu zamijenio, kak je pomažio, on se ti otvori, ja ću to staj dalje. Kao da on zna šta je ti rađa, ali malo, kad se ti odmoriš od ljubi, da je rodin još na sviju, tako da se ne veš, jer onda ne kras. Evo kako je djeca na sviju. Evo ja želim tako da vi ste i mnogi odmoraci. Stavite desnu ruku na raspelo, te svoju privolu potvrdite zakletvom. Tako mi je Bog pomogao, oblažena djevica Marija i svi sveci Božji. Tako mi pomogao Bog, oblažena djevica Marija i svi sveci Božji. Gospodin vam bio dobrostav, potvrdio privolu što je pred crkom očito vas, ispunio vas svojim blagoslovom, što Bog združi čovjek nekad ne rastavlja. Amen.
blagoslovio Gospodin ove prstene, što ćete ih jedno drugom predati u znak ljubavi i vjernosti. Amen. Sanja, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Sanja, osnovi ti dobar, da bi se nekne gljive ruke. Bože, dare, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Očima nastao i to svojom molitvom. Pomolimo se Bogu Otcu našem, Bogu koji je bio sam, za ove mladince Sanju i Božu Brasku. A u svom braku budu sretni, da je zajednički život bude obogaćan radošću, da njihova ljubav raste iz godine u godinu to za sav život, da u časovima osamljenosti razočaranja, što nažalost dolazi u životu, uvijek najprije oni jedno drugom budu najveća potpora, a onda oboje se oslone na Gospodina i osjeti njegovu blizinu i pomoć, molimo te. Gospodine, sluši nas. Pomolimo se za sve koji su ovog vrlju do ovoga časa u životu pratili. Najprije njihove roditelje, koji su im živole dali i uz mnoge se žrtve u njih ugrađivali, da bi ljubav ovoga ljudi bila njima najveća radost i nagrada i zahvala, molimo te. Gospodine, ponovno se vrate i oproste jednom drugom, molimo te. Gospodine, sliši nas. Gospodine Bože naš, tvoje je djelo koje te divno proslavlja i što još na svijetu ima ljubavi, gdje se ljudi u ljubavi uvijek iznova nalaze i raduju. Molimo te, Isuse, dođi i spresa to majko svoj ljudi božanski gost na ovoj slavi i cijelom životu ove ovoj mlade obitelji. Blagoslovi ove mladice, Sanju i Božidara i njegovu obitelj blagoslova svoga Nazaretskog doma koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Nastavljamo svetu misu na koju ćete staviti svoje očinstvo i majčinstvo kao dar da ga Bog blagoslovi dobrom, zdravom i pametnim djecom. A sada se vas dvoje čestitajte što ste povjerovali jedno drugom do kraja, pa se imate pravo pred nama po ljudi. A mi ćemo pljeskati ovoj ljubavi. Thank you.
Vjerni Gospodine, da te uvijek hvalimo ovim razmjenim tajima, njima nas trajni ispravljaš, daj nam drugi izgled vječne radosti, o Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, Isto živi i kralju vijeke vjerova. Gospodin s vama, gore srca, imamo Gospodinu, pravo dajmo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno pravo i spasnost, da tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito ovo svećanije stavimo, kad je Krist žrtvo naš razmjeni jaganac. On je najme pravi jaganac koji oduzima grijehe svijeta. Svojom smrću on je uništio našu smrt, a svojim uskrsnućem obnovio na život. Stoga sastoje na klubu zemarskom i kriče za anostom razmjenom radošću. A i višnje sile iz njima anđelovske vlasti zajedno pjeve pjesmu Tvoje slave, kličući bez prestanka. Sveti, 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 Gospodin Bog slava, u nas nebesa i zemlja preslava, Hosana nam si Sin, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana nam si Sin. U istinu sveti, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe je zavrano ono poprosilo Duha svoga, osvetio te daruje, da nam poznamo vjeru i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se zavrano volimo predvrano, on uze krv, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraš, uze kalež, ponovno ti zahvalu i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na svoj.
jagajući Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jagajuće Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jagajuće Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo ljagajuća Bože, evo onoga koji oduzima grijehe svega svijeta, blago vama, koji ste svoje srca pripravili za Gospa ljagajuća. Gospodine, nisam dostojan da unićeš otrov moj, nego samo reci riječi i ozdravit će duša moja. Thank you.
Može to isto. Par komadačić, ne treptat, molim vas. Još jedan. Ne treptati. Trenutak. Samo trenutak. Ne treptat, molim vas. Još jedna. Ne treptat. Još jedna. Sanja, ne treptat, molim vas. Još jedna. Ne treptat, molim vas. Još. Nemojte treptat, ne treptat. Gore.
svaki dan neka im bude pun razumijevanja i nada, s ljubavlju da žive i da ona vlada. Sada se obraćam vama svima, da želite svaku sreću našim mladicima. Ajde, on dolazi, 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 on